Raduje me da već treću godinu za redom imam priliku organizirati natječaj za najboljeg hrvatskog mladog poljoprivrednika, odnosno poljoprivrednicu. Proteklih smo godina upoznali sjajne mlade ljude koji su odlučili ostati u Hrvatskoj, živjeti na selu i baviti se poljoprivredom. Oni su pravi heroji jer pokazuju da se i u teškim trenucima može biti uspješan, a ovaj natječaj samo mali doprinos da njihove pozitivne životne priče predstavimo široj javnosti i time doprinesemo popularizaciji poljoprivrede i života na selu. Kao ambasadorica natječaja za Hrvatsku iznimno se veselim novim, inovativnim, kreativnim i održivim projektima od kojih će naše stručno povjerenstvo odabrati pobjednika, ali i 10 najboljih projekata, a sve njih ću ugostiti u Briselu gdje će imati priliku upoznati se s radom evropskih institucija i susresti mlade poljoprivrednike iz cijele Europe. Imaš do 40 godina i nositelj si OPG-a. Tvoj je projekt inovativan, kreativan i održiv. Postani najbolji hrvatski mladi poljoprivrednik ili poljoprivrednica. Prijavi se na natječaj, osvoji 15.000 kuna i put u Brisel. Sretno svima!